Hvala Vladiko. Hvala Vladiki Pajsiju koji nam je donio blagoslov sa Cetinja od mitropolita Joanikija i Cetinjske mitropolije i Svetog Petra Cetinjskog i koji nam je služio ovdje. Hvala Vladiki Kirilu koji nam je tu i komšija u Zagrebačko-Ljubljačkoj eparhiji, a i iz daleka iz Argentinski je Vladika također, Buenos Aireski, a rodom je iz Crne Gore, tako da se znamo već dugo godina i preko Vladike Atanasija, a inače preko službi i služenja Bogu živome. Hvala svima koji ste ovdje, hvala ministrima iz Vlade Republike Srpske i Vlade Republike Srbije za rad i boračka pitanja. Hvala gospodinu Đedovcu, on je iz Vlade Vojvodine za saradnju sa Srbima u regionu, ako se ne varam. Hvala svima, oni su tu često sa nama, znate ih sve. Hvala Bogu živome što se mi okupljamo ovdje prije svega i što smo se sabrali na ovom mjestu i što smo iskali i molili od Boga milost. Čuli ste 1000 puta i mnogo puta smo večeras zazvali milost Božju na nas, da nas Gospod pomiluje. Ta milost Božja, to je ona blagodat koju je Bog dao prvosazdanom čovjeku. Mi smo za tu blagodat stvoreni i s njome smo stvoreni i ušli u ovaj život. Kad je Bog stvarao čovjeka milošću Božjom, dahom svojim, duhom svetim, nas je stvorio i mi smo stvoreni za tu milost Božju. Međutim, kako je ovaj svijet grijehom pao u smrt, u otpadanje od živoga Boga, onda je došla jedna nova milost Božja, jedno novo stvaranje kroz našeg spasitelja Gospoda Isusa Hrista. Pa se Boga mi milost Božja projavljuje kroz stradanje, kroz žrtvu, kroz krv i mučeništvo. Tako je počelo od one golgotske žrtve Gospoda našeg i spasitelja Isusa Hrista. Na osnovu tog hrama koji je na Golgoti podignut je ovaj naš hram. Tako da imamo direktnu vezu i arhitektonsku, ali prije svega suštinsku vezu imamo sa stradanjem Gospodnjim, mi Srbi i pravoslavni narodi i svi koji nevino stradaju i koji vjeruju u istinitoga i živoga Boga. I dakle, najveća milost se prikazuje i pokazuje u ovom svijetu kroz žrtvu, kroz svjedočenje istine, kroz istrajavanje u istini. I najveća milost na jedan narod može da se projavi kad su ljudi spremni da odreknu se sebe, uzmu krst svoj i odu za Gospodom. To jest da se odreknu svakog zla, svake laži, svake prevare, svakog licemjerja, svakog izdajstva, svega onoga što kalja obraz Božji. I onda dolazi milost Božja na svaki narod. Nekad dolazi kroz stradanje po nekom čudesnom promislu Božijem, nekad mora da se posvjedoči do krvi. Ali najčešće za nas, obične smrtnike, to je svjedočenje svakodnevno. Da svaki dan istrajavamo na putu svojevrsnog mučeništva, to je svjedočanstva istine, svjedočanstva pravde, svjedočanstva i čojstva i junaštva, kako nas je poučavao Marko Miljanov. Neka bi dao Bog tako da mi na ovome mjestu dotaknemo se te milosti Božje, jer ove mošti svetih prebilovačkih mučenika upravo to svjedoče. To da nas Bog nije zaboravio i da smo mi Božji narod i da ćemo imati blagoslova ako ostanemo na tom putu. I samo tako ćemo imati blagoslova. Ne ljudskim mudrovanjima, niti domišljanjima, niti ideologijama ovoga svijeta, nego istinom i pravdom i milošću Božjom koja će onda sići na naša srca ako ostanemo na tom putu. Mi smo tek počeli ovo praznovanje, sad ćemo da nastavimo ovdje izložbom krstova posvećenih prebilovačkim mučenicima, tom krst Gospodnji prinosimo njima koji su za taj krst postradali, pa onda kratak će biti tu program, to su naša djece i naši dugoresci i učili se malo, ali i radili na tim krstovima, tako da ima i ovih učenika, krstovi koji se tek uče, a ima i učitelja, tako da kao što i mi u
crkvi živimo, uvijek smo pomalo i učenici, mnogo više, a evo, nekad moramo biti i učitelji. Onda sjutra nastavljamo sa svetom liturgijom, ako Bog da, u 9 časova, služit će nam mitropolit Hrizostom, Bosanski, on nas uvijek posjeti na ovaj praznik i mi ovdje prisutne vladike i vi svi ovdje sabrani sveštenici s ocem Igorom koji nas ovdje okuplja i svi skupa da proslavimo u ponoći sjutra svetom liturgijom svete mučenike Prebilovačke i sve ostale hercegovačke mučenike. Tako smo zamislili, tako je blagoslovio i sabor, da ovo bude sabirno i saborno mjesto gdje slavimo sve mučenike hercegovačke, a onda i po mjestima gdje su postradali i datumima gdje su postradali, mi se uvijek sabiramo na svete liturgije i napomene i svakoga i posebno i sve naše jame i sva naša stratišta obiđemo u Hercegovini i svuda gdje su naši Srbi stradali. Neka ste blagosloveni, hvala Vladiko Pajsio i oprosti što sam odužio, hvala Vladiko Kirilo, živjeli na mnoga i blaga ljeta. Amin.